Kako sam snimao Reels videa i behind the scenes fotografije za ekskluzivni Chanel editorial za Gloria Glam. Prva stvar koju sam napravio je dodatno istražio brand. Iako sam već znao da se za Chanel radi o brand arhetipu ljubavnika i koje vrijednosti ima, morao sam dublje ući u narativ brenda. Proučio sam koncept snimanja koji sam dobio od urednice, gledao postojeće materijale od brenda za ovu kolekciju i arhivske materijale. Slušao sam glazbu koju su imali na prošlim revijama, našao umjetnike koje su koristili i preslušavao njihov trenutni katalog da nađem pravi odabir glazbe. Dva dana sam snimao s vrhunskom ekipom u Zadru, imao dovoljno materijala za dugometražni film i to sve skupa editirao u kratka kreativna videa i fotografije koje su pokazivale iskrenu emociju iza ove elegantne modne bajke. I to je priča